Pozdrav! Bliži se kraj nastave i početak ljetnih praznika. Prije nego što ponovimo likovne pojmove, imam važnu napomenu. Većina djece kojima nije rečeno da imaju takozvani talent za likovnu kulturu prestane crtati s otprilike 9 ili 10 godina, te se vještine crtanja zamrznu na toj razini. No to ne mora biti tako. Crtanje je vještina koja se uči vježbanjem i ponavljanjem. Ako ste motivirani i često pomislite da barem ja mogu tako crtati ili slikati, krenite već danas. Motivacija u svakodnevni rad, odnosno crtanje, slikanje, modeliranje, daće rezultate za nekoliko mjeseci, godinu ili više godina. Budite strpljivi. Preporučam da zadržite crteže koje možda već danas nacrtate, te uz njih napišete današnji nadnevak. Svaki novi crtež stavite u jedan fascikl. Za 12 mjeseci otvorite fascikl i usporedite prvi i zadnji likovni rad kojeg napravite. Siguran sam da ćete vidjeti napredak. Na YouTubeu potražite brojne umjetnike koji vas mogu učiti crtati i slikati preko ljeta. Sretno crtanje i slikanje! Sada ponovimo likovne pojmove koje smo koristili na prethodnim satima likovne kulture. Čime ste crtali i slikali, a čime modelirali? Koristili ste neke od predloženih likovnih materijala i tehnika, poput crtačkih, olovke, ugljena, krede, flomastera i tuša. Slikarskih, akvarel, gvaš, tempere, pastel, kolaž papir, kolaž i štasopisa. Te prostorno oblikovali linamolom, papir plastikom i drugim materijalima. Iz ogledne mape izdvojite jedan svoj rad i odaberite likovnu tehniku kojom smo ga radili. Prisjetimo se pojma slikarske teksture i slikarskog rukopisa. Mrlje i potezi čine karakter, osobinu površine slike. Karakter površine slike načinjen je mrljama boja i potezima kista i naziva se slikarskom teksturom. Slikarska tekstura ovisi o rukopisu slikara, a njegovim ili njenim potezima, kistom i načinu na koji miješa i nanosi boju, slikari nastoje stvoriti vlastiti slikarski rukopis. Ponovimo znanja o bojama. Boje razlikujemo po vrstama, to su čiste boje iz spektra, odnosno dugine boje. Crvena, žuta, plava, zelena, te njihova miješanja. Uočimo kako se boje nižu, kako zelena boja se pretvara u plavu. Boju možemo podijeliti prema vrsti, tonu, odnosno svjetlini i čistoći. Boje također možemo podijeliti i na tople i hladne. Tople boje su žuta, crvena i narančasta, a hladne su plava, zelena i ljubičasta. Prisjetimo se komplementarnog kontrasta. Promotrimo boje koje se nalaze točno jedna nasuprot drugoj. Crvena i zelena, plava i narančasta, žuta i ljubičasta. Ti parovi boja su istodobno u toplo-hladnom i svjetlo-tamnom kontrastu. Komplementarni kontrast dobivamo kada toplu osnovnu boju suprotstavimo hladnoj izvedenoj boji i obrnuto. Ponovimo, što je to kompozicija? Likovni umjetnici unaprijed razmišljaju kako će rasporediti motive ili likove na svojoj slici. Na primjer, gdje će naslikati drvo, grm, čovjeka ili oblak. Kompozicija u likovnim umjetnostima znači raspored likovnih elemenata kao što su crta, boja ili ploha. Ti elementi mogu biti raspoređeni na različite načine. U likovnoj kulturi poznajemo nekoliko osnovnih kompozicija. To su vodoravna, okomita, dijagonalna, kružna, piramidalna i slobodna.
Pri promatranju umjetničkog dijela, kako bismo lakše mogli doći do zaključka o kompoziciji slike, zamutite pogled tako što ćete približiti kapke očiju i tako ukloniti detalje žmirkanjem. Pokušajmo uočiti kompozicije na sljedećim primjerima. Kakva je kompozicija na ovom umjetničkom dijelu? Kompozicija je piramidalna. Kako su raspoređeni elementi na ovom umjetničkom dijelu? Elementi su raspoređeni dijagonalno. Uoči kakva je kompozicija ove skulpture. Kompozicija je vertikalna. Uoči kompoziciju ove fotografije. Kompozicija je horizontalna. Kako su raspoređeni elementi na ovom umjetničkom dijelu? Kakva je kompozicija? Kompozicija je kružna. Kako su raspoređeni likovi na prikazanom dijelu? Na dijelu možemo vidjeti i slobodne i geometrijske likove slobodno raspoređene. Ponovili smo znanja o kompoziciji, no možemo i rekomponirati fotografije i dijelove fotografija, a tada se nova kompozicija zove fotomontaža. Od dijelova oblika iz časopisa stvaramo nove, posebne, zanimljive likove i oblike. Nova slika dobiva novo, drugačije značenje, koje joj daju dijelovi različitih fotografija, složenih u sasvim novu cjelinu, novu kompoziciju. Imate li rad kojeg biste posebno pokazali, istaknuli i zašto? Jeste li zadovoljni naučenim na satu likovne kulture? Što vam je bilo najzanimljivije i najdraže na nastavi likovne kulture? Što ste ove godine naučili iz likovne kulture? Jeste li se na satima likovne kulture zalagali najviše koliko ste mogli? Jeste li redovito donosili likovni materijal? Sviđa li vam se neko umjetničko djelo ili umjetnik čije smo reprodukcije analizirali? I zašto? Hvala na pozornosti i pozdrav!